Vjerujete li u finale Hrvatska-Maroko, pita Josip Brava Braović. Ne vjerujem, mislim da će Francuska dobiti Maroko. A da ćemo mi dobiti Francusku? Jer to moram reći. To svi mislim. Tomo? Pa ne, isto sad kad smo i pričali u pauzi, znači mislim da će Francuska najvjerojatnije dobiti Maroko. Naša utakmica će biti jako neizvjesna u našem stilu i vjerujem ako budemo na nivou još malo višem, da onda imamo velike šanse da uđemo u finale. Mario, a prije svega prvo me zanima ova utakmica s Argentincima i svakako bi tu volio prije svega da mi tu pobjedimo. Ko će nam biti sa druge strane, onda mi je apsolutno sve.